Dijanica dobila malega brata, a meni bo ostala mostora kata. Dramska skupina Kulturno-umjetničkog društva Sveti Juraj iz Draganića u Brdovcu je odlično prikazala jednu lijepu životnu predstavu, Klupko. Ja sam duplo zadovoljan i sretan, naime ja sam bio na predpremijeri, ovo mi se drugi put da i gledam. To je to i kut od kut sam ja porijeklom iz Draganića, tako da zaista oni su amateri, ali ovo mi je četvrta ili peta predstava koju imaju, izvrsna. Ja sam se zaista ovoga ponovno oduševio njihovom izvedbom. Anđela, ova glavna glumica, moja vršnjakinja, moja prijateljica, tako da zaista ime je to dvostruko doživljavam. Ono što smo mogli vidjeti jest velik spektar glumaca. I sat i pol predstave, dakle to trebalo je to naučiti, trebalo je to odraditi, kulise pripremiti. Ja mislim da zaista oni to izvrsno rade, oni to vole i baš je lijepo, uživao sam, a vjerojatno i publika cijela u dvorani. Za sat i pol predstave potrebna je vježba. Predstave naše su sve tako, u stvari cjelovečernje, zato ne radimo često predstave, budući su članovi dramske družine i članovi nekih drugih sekcija naših KUD-a, pa sudjeluju i u radu drugih sekcija i mi u principu radimo svake dvije godine novu predstavu, pa onda prethodnu odigramo i dok se publika zasiti pa idemo dalje. Ova dramska skupina oduševila je i iznenadila brdovečku publiku. Drago nam je, prvi puta smo u ovom dijelu grada Zagreba, ali i Kajkaština je područje naše, pa dobro se razumije dijalekt našeg Draganića i tekst je odličan. To je inače dijelo Kalmana, pardon, imamo i priču jednu drugu pa sam pomiješala. Ovo je od Nevena Budeka Klupko, što je u stvari ličko područje, ali naš motiv rada je čuvanje draganičkog govora, tako svaku predstavu radimo na draganičkom govoru, eto i klub koji je znači prevedeno na draganički govor. Kulturno-umjetničko društvo Sveti Juraj iz Draganića predstavilo je krajem 2022. godine monografiju 85 nam je let. Svih tih godina društvo puno radi. Društvo će evo ove godine obilježiti 90 godina postojanja, što je značajna brojka. Naravno, krećemo u neku daleku prošlost, ako kažemo da je to začetak 34. kada su djelovale još ogranci seljačke sloge, što je naravno uvjetovano i društveno-političkim zbivanjima preraslo u promjene naziva tih kudova i djelatnosti čime se bavila, je to od 91. od samostalnosti Republike Hrvatske i mi smo na neki način KUD-u dali novi naziv, to je zaštitnik naše župe Sveti Juraj i pod tim nazivom znači djelujemo neprestano od 91. Društvo ima preko 120 članova aktivnih, radimo u 5 sekcija, imamo dječje folklorne u dvije grupe uzrasta, tamburašku sekciju folklornu koja na neki način kičma društva i eto dramsku koja djeluje od 2006. Recimo da je to tradicija, jel, ako 90 godina slavimo i možemo reći da je KUD na neki način nosioc kulturnog zbivanja u mjestu. Iz generacije u generaciju se stvori tradicija, eto, hvala Bogu, zahvaljujući, moramo reći, vodstvu KUD-a i voditeljima pojedinih sekcija, kvaliteti rada, eto, održalo se sve do danas. Iza Kulturno-umjetničkog društva Sveti Juraj organiziran je amaterski i kulturno-umjetnički rad na prostoru Draganića od 1934. godine. Ljudi su tamo tijekom tog vremena svojim zalaganjem i talentima pridonijeli promociji draganičke kulturne baštine širom Hrvatske i svijeta, što također čine danas. Glazbeno-poetski recital povodom Valentinova već se 11 godina odvija u organizaciji udruge Vladimir Maleković. Tako su ove godine najljepši ljubavni stihovi pjesnika udruge odzvanjali atrijem osnovne škole Pavao Belas. Imali smo večeras kratko, krasno veće ljubavne poezije i glazbe. To održavamo od 2013. godine i uvijek pjesnici naši pišu svoje pjesme, ne čitamo druge nego svoje vlastite.
Tako da, eto, uživamo u tome, uvijek to spojimo sa glazbom, sa kolačima, nekako da kažemo ljudima da svijet počiva na ljubavi, da je ljubav jedan motor, motiv, pokretač života, svega. Nije to samo ljubav prema bračnom partneru s kojim brodimo kroz život, to je ljubav prema roditeljima, prema starim ljudima, prema životinjima, prema cvijeću, prema svemu što nas okružuje. Jer ako kročimo ovom zemljom zatvorenih očiju, a da ništa ne vidimo, onda smo strasno siromašni u duši. A sve pjesme bile su autorska djela pjesnika udruge Vladimir Maleković. Ovo je autorska pjesma i ovo je stvarno se sve događalo. Krenuli smo u Sutlu sa igrama, sa stvarima koje danas ne možeš uopće zamisliti da će jedno dijete napraviti. Mogli smo vidjeti kao nekad, recimo Božo Novak je recitirao pjesmu dok je bio mali, pa kako je raso, a sve to na svojoj na Ključanskoj ikavici. Bilo je tu i isto tako Kajkavske ikavice i ova Milica Valenčak i Dubravka Zavrtnik. Bilo je malo modernije poezije. Eto, ali uglavnom sve se svodi na to da su to stihovi posvećeni ljubavi i stihovi za ljubav. Jednostavno možemo samo reći da ljubav je u svakoj pori života, u svakoj travci, u svakom cvijetu. Na recitalu su nastupili kao glazbena pratnja Kudija Nuševec, glazbeno odjeljenje osnovne škole Pavao Belas i Stanko Radiković. Ovog puta ciklus Zaprešićki glazbeni salon donio je najljepše ljubavne arije, duete i kancone povodom Valentinova. Izveli su ih prvaci opere Hrvatskog narodnog kazališta Valentina Fijačko-Kobić i Domagoj Dorotić uz klavirsku pratnju Marija Čopora. Veselim se nastupu u Zaprešiću jer živim već ovdje neko vrijeme, tako da nekakav posebni gušt mi je ovdje jer se osjećam doma. Sa mnom su moji kolege Domagoj Dorotić i Mario Čopor s kojima vrlo često nastupam i moram priznati veliko mi je zadovoljstvo. Izabrali smo za danas, ja bih rekla, nekako najšarenije bombone klasične literature, tako da mislim da će biti publici jako zanimljivo i zapravo da ćemo svi uživati večeras. Ima nešto dueta, imamo dakle i solo nastupa svatko. Trema i uzbuđenje uvijek i ono kad sam bez toga onda ne valja. Znači da je dobro, pozitivna trema naravno. Htio bih reći, vrlo mi je drago evo što se nalazim po prvi puta u Zaprešiću. Pijam koncert i to sa mojom dragom prijateljicom i kolegicom Valentinom Fijačko s kojom je uvijek izuzetan gušt i zadovoljstvo pjevati. Evo vidim, već su se ljudi počeli okupljati, znači do 7:30 bi moglo biti puno, tako da me to veseli, pogotovo na ovako kišni dan, ali da, ljudi vole doći za ovako vrijeme i na koncerte kad je vani nema baš nekog ovoga izbora, ali vjerujem da je publika u Zaprešiću je željna ovakvih klasičnih koncerata, opere pogotovo. Ovi vrsni glazbenici dojmljivih karijera pripremili su izvanredan program. Našla su se tu djela poznatih skladatelja poput Ivana Plemenitoga Zajca, Jakova Gotovca, Antonina Dvoržaka, Giacoma Puccinija i drugih.
Je li ovo prvi nastup pred domaćom publikom? Apsolutno, dakle ja sam 9 godina u Zaprešiću, evo ovo je moj prvi nastup ovdje, tako da posebno se veselim. Da li će to biti pravi oslonac? A evo, to nisam znao, znači i meni je prvi put pred vašom publikom, ali njoj pogotovo pred vlastitom publikom. Ja se nadam da hoću, ona je ovoga, mi smo zajedno dosta puta pjevali i drago mi je što je mene ovoga birala evo, za tu zgodu, pogotovo evo, prvi put pred svojom publikom, tako da ona je imala povjerenje u mene, ja imam povjerenje u nju i mislim da će to biti super. Koliko je teško pjevati na stranim jezicima, evo recimo, je li vama možda teže, ako niste na ti s nekim jezikom, njega pjevati? Pa da, uvijek je to ovoga jedan izazov, ali u principu kad se dobro nastudira, onda to sve ide, ajmo reći, bez problema. Postoje jezici koji su inače zahtjevni pjevački, ali hrvatski je pogotovo zahtjevan. Recimo, talijanski je puno pjevni jezik, njemački je manje pjevni, ali sve su to stvari koje se daju naučiti. Tako da u principu nema nikad problema, samo za nešto je potrebno malo više vremena, ne, za nešto manje, ali onda sve ide u principu. Time se bavim već skoro 25 godina, tako da moram, dakle, vrlo je nekako uobičajeno u literaturi opernoj, često se provlače uglavnom svi jezici, najčešće talijanski, njemački, hrvatski, dakle, kao materinji, tako da večeras i osim češkog, zapravo češki, njemački, talijanski. Koncert je održan u dvorani posvećenoj blaženom Alojziju Stepincu u župi Svetog Petra Apostola. Ona se već pokazala kao odličan prostor za održavanje ovakvih događaja. Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. dodjeljuje mnoge nagrade, a Perjanica među njima je nagrada za osobu godine. Prijašnjih godina ovo su priznanje među ostalima dobili Zlatko Dalić, Luka Modrić, Kolinda Grabar-Kitarović i Tomo Medved, a ova je ta čast i velika zlatna plaketa pripala predsjedniku Matice Hrvatske Miri Gavranu. Dakle, riječ je o priznanju kojem mi želimo zahvaliti i ljudima koji nisu izravno sudjelovali u Domovinskom ratu, jer bilo je mnogo ljudi koji su nam pomagali, koji su dali veliki obol, a danas ih se po tom pitanju malo tko i sjeti. Mi smo za prošlu godinu odabrali za osobu godine Miru Gavrana, dakle predsjednika Matice Hrvatske, književnika, dramaturga i da ne govorim sve drugo, a među ostalim i jednoga veleposlanika, ambasadora hrvatske riječi i hrvatske kulture diljem svijeta. Poglavito bi istaknuo da se on istaknuo i prošle godine zajedno i sa drugima o zakonu o hrvatskom jeziku, što je iznimno značajno i bitno, tako da mislim da smo prema onome što smo dobili od drugih koji su rekli da je to prava stvar, eto, mi nastavljamo sa tom aktivnosti, ali još jednom ističem, naša je samo želja da ljudima zahvalimo. Miro Gavran dobitnik je mnogih nagrada u zemlji i van nje. Ostvario je iznimno značajna djela na polju hrvatske kulture, ali i ono što je veoma važno, postao je najpoznatiji suvremeni hrvatski književnik u svijetu. Moram biti da mi je ova nagrada jako draga, ponajviše zato što je dodjelio hrvatski branitelji i što su oni nekako iskazali svoje osjećanje da ono što sam ja u prošloj godini radio, da zavrijeđuje biti prepoznato i biti nagrađeno, jer proglasiti nekoga osobom godine, to ne znači samo da je dobre stvari činio, nego da se na neki način i dobro odnosio i prema svojem poslu i prema svojoj zajednici. Ja jesam u prošloj godini doista imao nekih lijepih premijera u Njemačkoj, u Poljskoj, u Slovačkoj, čak i u Ukrajini. Izišao je moj roman Portret duše. Ono što mi je bitno da sam prošle godine dobio i nagradu Antun Branko Šimić za poemu Obrana Jeruzalema. Puno nekih lijepih stvari je bilo što se tiče mog posla, pa i moje djelovanje u Matici Hrvatskoj, i drago mi je kada ljudi koji su stvarali hrvatsku državu u onome što ja radim prepoznaju neku vrijednost koja je bitna za hrvatski identitet danas, a i u bliskoj budućnosti.
U ime predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića te potpredsjednika Vlade i ministra hrvatskih branitelja Tome Medveda dodijeli ove nagrade nazočio je državni tajnik Darko Nekić. Udruga hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata 91. doista ovo priznanje dodjeljuje već dosta godina, do sad su ga uglavnom dobivali znači ili političari ili sportaši. Ovo je, koliko sam ja vidio prvi puta, da ga dobio jedan književnik koji je sigurno najprevođeniji hrvatski književnik u svijetu i izuzetno mi je drago, evo, i mi kao ministarstvo da kako podupiremo sve ovakve projekte. Nažalost, zbog brojnih obaveza ministar koji je i sam dobitnik ovog priznanja nije danas mogao biti ovdje, ali evo, poslao je mene kao zamjenu i ne ostaje mi ništa drugo nego da čestitam Miri Gavranu na ovom doista važnom priznanju. A on ih je, koliko sam vidio, stvarno jako puno dobio, više od 20, što u zemlji, što u inozemstvu. Meni je drago da i hrvatski sportaši i hrvatski umjetnici pridonose tome da se Hrvatska afirmira izvan svojih granica i ja sam sretan kad ja osobno mogu neki mali kamenčić tome pridodati. Istinski ambasador hrvatske kulture u svijetu pridodao je puno više od malog kamenčića, što Udruga hrvatskih branitelja Domovinskog rata 91. itekako cijeni i vrednuje. Suđenjem princu Fašniku, koji je optužen za sve fašničke splačine i sve loše što se dogodilo u protekloj godini, 198. samoborski fašnik došao je svom kraju. Fiškal ga je pred velikim auditorijem koji se okupio pokušao obraniti, no sudec je bio neumoljiv. Uklonjeni su sigurnosne zapreni, time su se ostvarili uvjeti za provedbu akcijskog plana. Grande finale se priprema večeras, princ već visi. Priprema se za ono kaj mu neminovno slijedi, ja sam obranu pripremil, pretpostavljam da mu neuspješna koji protekli 197 godina. Konzultirao se jesam i sa ovim Turudićem i Prodanovićem i Nobilom i svim ovim drugima, jeli, kaj nekaj znači u toj fiškalskoj komori, međutim, nikak da najdemo ni jednu olakšavajuću okolnost. To su takve bedastoće da su naprosto neobranjive. Čega napadajte? Napada ga sudec, pa sudec je komorski pes, to non stop kruži oko njega, za sve njega krivi. Dakle, i da je narod ponapijal, i da je narod u oči otprl, i da je narod, ne znam, napilaval na greh, na blud, na sve ono kontra onog normalnog života. Jeli, ja ne znam kak bi se uopće s tim sudcem ja u koštac uhvatil, kad je on premazan svim mastima i jasno on je predstavnik ovog evropskog tužiteljstva, jeli, on ima te lobije iza sebe, a ja sam, evo, mala odvjetnička samostalna kancelarija, sad se ti s tom hobotnicom jel uhvati u koštac. Nakon što je prije 2 tjedna predala vlast Slobodnoj Fašničkoj Republici, s odmora se vraća gradonačelnica Petra Škrobot. Dakle, kakav grad sam zatekla, to ću tek vidjeti sutra i uopće me strah zaviriti u gradsku blagajnu nakon ove fašničke vlade, jer bome su se raspojasali, bome su pošteno feštali i trošili. Zapravo me jako strah zaviriti u gradsku blagajnu, ali vidjet ćemo, uspješno ćemo se sa svakakvim izazovima na koje naiđemo po povratku. Završni program ovogodišnjeg fašnika započeo je povorkom do Trga fašničkih velikana, koje su na čelu bili princ, raka, sudec i fiškal, a uslijedila je dodjela raznih fašničkih nagrada koje su se uglavnom odnosile na najbolje maske. Maske imamo koliko hoćeš, 7 u velikom finalu grupno, pa onda 6 pojedinačno, pa obiteljske maske, pa onda imamo Strakinu ligu prvaka, Pehar s velikim vuhima koje je osvojilo južno naselje, 3. lete uzastopno, pa onda imamo Strakotrg, pa imamo nagrade ove za pojedinačne maske, pa skupne maske, oni bi još jedan put prodefilirali na pozornici, imamo i mjesne odbore, 3 najbolja kaj bi dobili isto tak besplatne porcije naših fašničkih specijaliteta za cijelo leto, jel pučka kuhinja fašnička za njih dela, dakle to su naši čuveni specijaliteti češnovke na buzaru i ćevapi od hobotnice. Samoborom je kroz protekla 2 tjedna prodefiliralo otprilike 200.000 posjetitelja, a brojke su dodatno povećane na završnoj večeri koja je okončana koncertima Severine i Leta 3. Severina nam dolazi evo za kraj, čuli smo da se veseli, da će nas posjetiti, očekujemo jako puno ljudi koji će doći podržati u njenoj pjesmi i u njenom nastupu, a nakon toga ni manje ni više nego Let 3 koji su zaista isto kraljevi scene na svoj način.
A jako smo zadovoljni sa ovogodišnjim 198. samoborskim fašnikom. Bilo je jako veselo, ludo, vrijeme nas je odlično poslužilo. Pokazao se pun pogodak, povratak fašničkog šatora. Prodefiliralo je evo skoro 14 na glazbenika kroz ovu našu fašničku republiku. 3.500 djece zamaškarane prodefiliralo kroz našu pozornicu. Oko 200.000 ljudi nas je posjetilo evo ovih dva vikenda i danas isto očekujemo veliki broj posjetitelja, tako da kako može biti nego odlično. Brojka od 200.000 ljudi koji ste sami rekli da se iznenadila. Pa nije nas iznenadila, jer Samobor evo se pozicionirao u zadnjih godinu dana, možemo reći sa onim dočekom u podne koji smo već spominjali i sa svojim manifestacijama unazad godinu dana rastemo, znači prilagođavamo se tržištu, željama naših posjetitelja, uvijek nastojimo znači napraviti neki novi upgrade, tako da evo to smo se zapravo radili i zato smo otvorili dvije pozornice jer smo očekivali dosta veliki broj posjetitelja, ali evo hvala im svakome od njih koji je stavio masku i odlučio doći znači, u Samobor i prošetati se i uživati u toj ugostiteljskoj ponudi i u zabavi koju smo priredili i hvala svakome koji je doprinio tome da naša manifestacija još više naraste. Svakako fenomenalne brojke, ono što nam je bio cilj da iz godine u godine rastemo u broju posjetitelja i u tome smo i uspjeli, prepun trg za svaki koncert, bez obzira na vrijeme, jednom nam je samo malo kiša zeznula, ali i to nije spriječilo goste, s kišobranima su bili na koncertu Urbana i bio je isto pun trg, a preko dana cijelo vrijeme sve puno posjetitelja i jako smo sretni što su rezultati toliko dobri i što je Fašnička republika tako dobro živjela. A naravno očekujemo sljedeće godine još više i još bolje jer uvijek si postavljamo još više ciljeve. Jedna od najvećih turističkih manifestacija u Hrvatskoj i ove godine nije razočarala, te će ju teško biti nadmašiti. No kako se bliži 200. godišnjica Samoborskog fašnika, sigurno će za dvije godine u Slobodnoj fašničkoj republici biti luđe i bolje nego ikad. Mještani Dubravice imali su mnogo sreće ove godine, jer mali zeleni koji su ih odlučili odvesti na svoj svemirski brod, sletjeli su upravo vrijeme fašnika, pa su se uz toliko dobre zabave ipak odlučili malo zadržati. Evo, ove godine 61. puta bez prekida, to nam je stvarno na čast. Ja se sjećam, nisam tak star, ali već 30. godina svake godine idemo okolo. Nažalost, ljudi stari ili preminu ili odustanu od toga, ali evo sve mlađi ljudi dolaze nam i moramo držati tradiciju. Pa evo sva sreća da je fašnik na početku godine dok još kasa nije napunjena, tako da evo predali smo im ključ, oni će se malo proveseliti do ponedjeljka i vjerujem da će nam vratiti ključ od naše blagajne, evo kako bismo naravno mogli dalje normalno poslovati. Ne bi smjeli puno potrošiti pošto puno ni nema, tako da evo. Mnoge niti ovi vanzemaljski posjetioci nisu mogli spriječiti da se pridruže maškarama. A kaj da vam lin, gospod dragi, to je naša tradicija fašnička, još od 49. leta bi rekli. I borimo se da tak i ostane. Me je žena špota, kada vam velim, jedva me pusti, ali ja izbrišem. I ona ne zna teri sam. Znate. Nakon obilaska, cijela povorka ponovno se okupila ispred vatrogasnog doma, gdje su se svi maškarani nastavili veseliti. Doživljavamo ga tradicionalno, prekrasno, malo da se ljudi razvesele, da se pretvore u nešto što nisu, malo da izađemo iz ovih problema. Da se razveselimo, podružimo se i da ne prekinemo tradiciju. Da. Mi predstavljamo ovoga našeg boga Vinka, svetoga Vinka. Prezime mi je sve Mirko, nisam ovoga, sasvim dobro. Evo tu imamo i hostije, to bomo dijelili ovoga. Kad se ljudi ispovedaju svoje grehe, onda bomo malo to i podijelili. Naš slogan je u ime mošta i vina, dajte gemišta svima. Eto. Puno je mladih se uključilo, koliko vidim, lijepo su se maskirali, evo proći će jedna lijepa povorka cijelom našom općinom, čak mislim da dio idu i na područje općine Pušća. Večeras očekujemo dobar odaziv mještana u ovom vatrogasnom domu i vjerujem da ćemo se malo proveseliti i
kako se ono kaže, pametni noriju samo jedanput, a bedaki celo leto. A dok su se maškare veselili za sve zlo i probleme, i ove godine platio je siroti fašnik.